Hvala Josipu i Madi, imat ćemo ih prilike još vidjeti i čuti na samom kraju. Naime, iznimno nam je drago što je večeras s nama, možemo reći, prvi susjed. I to je lijepo da nam susjedi dolaze u goste. Uvijek dragi prijatelji, gospodin Oleg Butković, potpredsjednik Hrvatske demokratske zajednice, potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske i ministar mora, prometa i infrastrukture, te ga rado u ime svih vas pozivam da nam se obrati. Gospodin ministar, izvolite. Poštovane dame i gospodo, drage stranačke prijateljice i prijatelji, dragi uzvanici, potpredsjedniče Hrvatske vlade i zamjeniče predsjednika HDZ-a, dragi Tomo, poštovani župane i predsjedniče županijske organizacije, poštovani predsjedniče gradske organizacije grada, Hrvatske demokratske zajednice grada Senja, drage prijateljice i prijatelji, poštovani gradonačelniče, sve vas od srca pozdravljam i drago mi je da sam danas ovdje u prijateljskom i susjednom Senju. Kao što je rekao i naš dragi Špiko, Senj je uvijek bio nama u novome pojam, jer je Senj uvijek bio koljevka hrvatstva. Senj je uvijek bio nešto čemu smo mi težili kad govorimo o Hrvatskoj demokratskoj zajednici, jer taj optimizam, ta jedna hrvatska crta, taj jedan naboj koji se danas ovdje osjeća, to je Senj, to je jedan od najstarijih hrvatskih gradova, to je grad u kojem je rano i osnovana naša stranka, tako da pozdravljam i sve osnivače Hrvatske demokratske zajednice, naše utemeljitelje, i čestitam vam na svim postignućima koje ste ostvarili ovdje u ovom prekrasnom gradu. Mi smo u Novom Vinodolskom težili dugo da budemo kao Senj, uspjeli smo. Hvala vam na tome, vi ste nam uvijek bili podrška, uvijek smo bili prijatelji, uvijek smo se družili. Pa sam i dugo vremena dok sam našao funkciju gradonačelnika Novog Vinodolskog, često dolazio ovdje i zajedno sa Darkom tada, koji je bio gradonačelnik Senja, razmjenjivao iskustva i nekako smo se borili zajedno da ta dva grada, prekrasna grada, prijateljska i susjedna, krenu putem razvoja, putem dobrih projekata i u tome smo više manje uspjeli. 34 godine nije malo, 34 godine naše stranke, ne samo ovdje u Senju, nego u čitavoj Hrvatskoj, slavimo sada obljetnice, pune su ljudi, članice i članovi HDZ-a dolaze na naše obljetnice, zato što vjeruju u našu stranku. Mi smo najuspješnija hrvatska stranka, mi smo stranka pod čijim je vodstvom i prvog hrvatskog predsjednika stvorena i obranjena Hrvatska. Mi smo stranka pod kojim je Hrvatska ostvarila najveća postignuća nakon osamostaljenja i obrane Hrvatske, to je ulazak u Europsku uniju i NATO. I ova postignuća u posljednje vrijeme koje smo ostvarili pod vodstvom sadašnjeg predsjednika stranke i vlade gospodina Andreja Plenkovića su velika. Ušli smo u Schengen, uveli smo euro, spojili smo Hrvatsku Pelješkim mostom, nakon više od 300 godina spojili smo svoj teritorij, a za nekoliko dana doći i Rafali kao simbol sigurnosti ne samo Hrvatske nego čitave regije i naravno to budi emociju svima nama. Gospodarski rast koji Hrvatska ostvaruje nakon korone, svih ovih izazova koje smo imali u posljednje vrijeme su impresivni. I moramo na to svi biti ponosni, Hrvatska je bolja, Hrvatska je stabilnija, Hrvatska je uspješnija zemlja nego što je to bila 2016. godine kada smo preuzeli odgovornost za Hrvatsku. I zato, drage stranačke prijateljice i prijatelji, ovo sada u što polako ulazimo, to je izborna kampanja, jer će se Hrvatski sabor raspustiti sljedeći tjedan. Znači, izbori će se održati najkasnije do 12. svibnja, o tome će odlučiti predsjednik države. Nama je svejedno koji god to dan bio, ali sada je vrijeme da se svi ujedinimo kao i 90. godine, kao i tih teških godina i da pobjedimo na ovim izborima. Mi smo u to uvjereni jer sve ono što smo učinili u posljednje vrijeme u cijeloj Hrvatskoj pa i u Senju u kojim se zaista puno gradi, razvijaju se veliki projekti, na tome čestitam i gradonačelniku i naravno sve to uz pomoć i vlade i europskih fondova, jedne vizije koju ste vi ovdje imali, pripremljenih projekata,
Mislim da je naša obveza svih članica i članova HDZ-a da ove izbore odradimo onako kako treba, da na njima pobjedimo, a kao i uvijek, Senj je bio uvijek pobjednički za HDZ, on će to i ostati. To ne sumnjam, ali to moramo proširiti na sve druge izborne jedinice, pa i na ovu osmu izbornu koju ja nosim, koja je najteža izborna jedinica za HDZ, ali ja vjerujem da ćemo ovaj puta i u njoj imati povijesno dobar rezultat i da ćemo svi zajedno na ovim izborima slaviti pobjedu i naravno nastaviti sa svim ovim dobrim aktivnostima i projektima i u Senju i u cijeloj Hrvatskoj. Hvala vam na potpori, na vjeri, jer da nije vas, da nema vaše vjere u stranku, da niste u najtežim trenucima bili uz Hrvatsku demokratsku zajednicu, a imali smo svojih i loših trenutaka u svojoj povijesti, ne bi mi danas bili uspješni, ne bi bili najjača hrvatska stranka i na tome vam od srca hvala. Hvala vam što ste me pozvali, želim vam svako dobro, želim vam puno uspjeha i svi zajedno da pobijedimo na ovim izborima. Živjeli!